nadzor nije rađen dovoljno efikasno, odnosno da nije davao sve one podatke koji se sad pojavljuju. Prema tome želimo da sve službe, pa i Ured vijeća funkcionira tako da jamči svim građanima potpunost informacija, potpunost izvješća i da svi skupa budemo u funkciji, jamstvenoj funkciji, da se mjere ne bi primjenjivale na način kako to zakon ne predviđa. Saborski odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, čiji predsjednik je iz HDZ-a i u čijem sastavu djeluju zastupnici opozicije i pozicije, ima ozbiljne ovlasti u nadzoru, neka idu gledati, neka nadziru. Mislim, ne da nemamo problema, nego želim, ja sam pozvan na to. Sustav tajnog praćanja, dakle prisluškivanje, je vrlo precizno definiran. Da. Dakle, vrlo precizno, i ono što je važno ovdje naglasiti da javnost zna, to nikad ne radi jedna osoba. Dakle, na tim dokumentima je uvijek više potpisa, to je jako važno. Nema zaborava, u današnje vrijeme nema zaborava. Sve je dokumentirano, sve je na mrežama, sve je na internetima, sve se zadržava trajno. Nekad nije bilo tako. Zadržava se od stvari na Facebooku, za 20-30 godina bit će ovdje ako bude svijeta i ljudi. Ista je stvari sa dokumentacijom i procedurama i policije i obavještajne zajednice. Dakle, svaka akcija ima svoj začetak, svoj prolog i epilog. I to je sve otvoreno i podložno nadzoru.